počivala u miru naša Tina Turner, a danas se prisjećamo još jedne važne godišnjice. To je godišnjica smrti našeg Kreše Ćosića. Sutra u Zadru počinje međunarodni turnir sjećanja na Krešu Ćosića, a s nama je organizator Hrvoje Perinčić. Dobro jutro, Hrvoje. Dobro jutro vama i gledateljima svima. Inače, trener u košarkaškom klubu ABC Zadar, naš proslavljeni košarkaš, danas evo već malo u godinama, ali još se dobro drži. Baš vam hvala. Šala, naravno. Moramo malo krenuti. Krenuli smo s nekim smrtima, a ova emisija pomalo mi nekako više volimo pozitivno. Recite nam što nas čeka na turniru ovaj vikend. Pa na turniru nas čeka 450 djece koje žive tu košarku, vole tu košarku, treniraju svaki dan. Znači, naravno, to nisu ni Zadar, ni Cibona, ni Split, to su jednostavno djeca koja vole, koja treniraju, koja dođu na taj turnir. Mi svi skupimo, znači, to je međunarodni turnir i prvi puta, mislim, ikada da je ovoliko djece se odazvalo, vjerojatno nakon korone, nakon svega, nakon toliko toga što su bili doma, nije bilo turnira, nije bilo utakmica. Iz nekoga malog turnira gdje smo očekivali oko 150-200 djece maksimum, prijavilo se 450 djece, tako da to će biti 62 utakmice u 3 dana. Majko mila, gdje ćete to sve održavati? Gdje ćete zahvaljujući djeca... sportskom centru Višnjik, u sve 3 dvorane, znači od ujutro od 8 do godine završimo, znači u 3 dvorane se igraju utakmice non stop. Mm-hmm. Znači 3 dobne kategorije, i muško i žensko, znači i curice i dječaci do 13, do 15, do 17 godina. Već je to 24. po redu turnir. Da, već je 24. turnir. Prije nas ABC Zadar je udrugu vodio Pribanović gospodin i on je baš taj turnir dovoljno jedan nivo dobar. Mi smo nastavili 19.5.2019. je bio 23. onda je bila ta korona. Tako da eto, 24. je sada i baš mi je drago. To je ogromno zadovoljstvo kad vidite tu djecu i to sve kako ide. To je super, super. Uključile su se i djevojčice, one sve više treniraju u košarku i kod nas. Tako je, i djevojčice su se uključile i to je stvarno jedno predivno iskustvo da vidite te cure kako rastu, kako igraju, kako se trude. Čak i s dečkima igraju, oni mlađoj, znači u 13 kategoriji igraju skupa s dečkima. Uh-huh. I to je stvarno jedno zanimljivo iskustvo i prekrasno. Rekli ste da je turnir međunarodni, odakle nam sve dolaze? Slovenci, Austrijanci dolaze, iz Bosne nam dolaze, znači svi zadarski klubovi naravno. Tako da će biti stvarno, nadam se, super. Hvala i sucima, udrugi sudaca iz Zadra koji su, svi suci se odazvali, znači hvala gradu Zadru, svima da se sad ne hvalimo puno. Ali čim se radi o djeci, jednostavno su nas svi podržali. Tvornica kruha Zadar nam je dala 150 krafni svaki dan i tako dalje i tako dalje. Stvarno, kad se radi o djeci, svi pomognu i nikom ništa nije teško. Mm-hmm. I to mi je strašno drago. To je baš motiv da nastavite. Tako. To je motiv zašto ste se vi vratili u košarkašku dvoranu nakon vaše karijere. Tako je. Meni je mali sa mnom u klubu i svi moji susjedi, njihova djeca. I stvarno držimo jedan mali klub, recimo, gdje su svi prijatelji, odnose su prijateljski, putujemo. Nakon sezone idemo u kamp Veli Rat kod mog prijatelja Dražena u Kargitu, spavaju u šatorima, nema mobitela, nema interneta i ono svega što oni tu gledaju po cijele dane. I stvarno sam jako sretan i zadovoljan što me je mali nagovorio da uzmemo taj klub. I nije mi uopće teško. I bude dana, bude kiše, bude svega. Ne dati se, onda dođeš u dvoranu, vidiš tu djecu kako jedva čekaju početi trenirati i bude super. Jednostavno, prođe. Turnir ste posvetili Krešimiru Ćosiću. Evo danas mu je godišnjica smrti. Koliko su djeca upoznata s njegovim likom i koliko im je to motivacija? Jako su upoznati sa likom Krešimira Ćosića zato što mi surađujemo sa udrugom. Znači, Krešimir Ćosić i njegova kćer Ana, predivna stvarno žena koja i dalje vodi tu udrugu i brine se. Imamo i flajere, edukaciju djece o tome koji je bio Krešo. Tako da šta reći za tog čovjeka nego da je to bio najbolji igrač, znači ikada što je igrao po meni na ovim prostorima. Jedan inovator košarke, to je bio centar koji je driblao, šutirao, trice, znači bio čovjek koji je mogao sve i meni je strašno žao što nemamo videa više da pokažemo toj djeci kako se u biti zapravo košarka treba igrati, sa kakvim entuzijazmom
i kako je to sve bilo drugačije nego danas. Danas je sve malo više fizika, znači trening mišići, a on je bio stvarno ovoga. Mislim da je bio najbolji kadet. Kad kažete da je bio vizionar, što to znači? Ovako plastično nam objasnite, nama koji nismo u košarci, jel on neki pokret izmislio? Naravno, nije izmislio, je i to. Znači centar samo od sebe, u nekakvoj košarkaškoj, ne znam, žargon ili čemu, skoči, uzme loptu, da pas, on igra leđima, znači sve po nekakvoj šabloni. A Krešimir Ćosić nije imao tu šablonu, on bi uzelo loptu pa bi driblao, pa bi kroz noge, pa bi dodao, pa bi za leđa. Znači, on je radio sve što rade, znači playmaker i ostali koji vode, što je bilo u to vrijeme ono vrlo, vrlo čudno. Sada, u novije vrijeme, imaju igrači, puno ih ima, koji to isto mogu, naravno, i rade, ali on je bio prvi ikada. Znači. Oni su to naučili, a on je to izmislio. On je mu to valjda bilo urođeno. On je, čovjek bi uzeo loptu i krenuo s njom driblati po terenu i no, kao da je playmaker, čudo. Ja isto nisam baš puno gledao, ali jako mi je žao, gledao sam neke snimke, neka videa, ali mi je žao što nema toga puno više i što recimo na ovom turniru ne možemo napraviti nekakav video wall ili nešto sa svim tim videom, to bi bilo predivno. Da. Možda jednog dana. Da. Ništa, morat će ga čuvati u memoriji oni koji su nešto ipak od toga vidjeli i prenositi dalje i na ovaj način. Naravno, budemo, mi imamo mi i kamp Krešimira Ćosića na ljeto bude ovoga, na Višnjiku i tada dolaze svi bivši igrači, uključujući i mog oca, koji je igrao s njim i onda pričaju o Kreši, priča o tim događajima koji su bili, kako se prije treniralo, kako se prije igralo, jer jednostavno košarka kao i sve drugo je otišla puno naprijed. Kad smo kod prisjećanja, ovaj mjesec smo se prisjetili da ste točno prije 20 godina osvojili Goodyear ligu. To su bili neki posebni osjećaj. Da, i tu se vraćam na onaj prvi vaš komentar u godinama, jer tih 20 godina je prošlo nevjerojatno brzo, ali to su isto kao što svaki ima nekako sjećanje na karijeru, na neke utakmice, na to. Evo, to je jedino nešto što se stvarno ne može zaboraviti. To je bilo nevjerojatno iskustvo. Nevjerojatno. Dan danas, kad pričamo o tome šta se sve događalo u toj Ljubljani, kako se sve dogodilo, ponekad, znaš, zapitaš se da li je to stvarno bilo tako. To je bilo nešto najbolje što mi se dogodilo u košarkaškom smislu ikad. Top. Pobjedili ste puno jačeg protivnika, Makabija. Čitam članak gdje vi opisujete cijeli tijek utakmice. Stvarno se to tako živo sjećate? Da, zašto? Zato što nakon one trice Michaela Mixa o kojoj svi znaju, svi pričaju, bio je čak i onaj krasan grafit. Lijepa kao Mixova trica, to mi je top. Nakon te utakmice imali smo finale gdje jedan igrač, budimo realni, njihov, vrijedio komisije skupa zajedno, kao cijeli klub. Oni su čak bili on najbolji u Europi, šta. I mislili smo da nemamo šanse baš nikakve, ali malo pomalo nas je trener uvjerio. Mogli bi, ajmo probati, ajmo. I nekako smo se svi skupili, ajmo, sve zabili i pobjedili. Mislim da ne ponovio u to vrijeme. Je li to baš bila ta tajna što ste imali vjere da to možete? Bila je tajna u tome da smo svi bili zajedno. Znači, bili smo kao ekipa i to ja pokušavam prenijeti djeci i u svakom intervju, u svakoj utakmici, posle svake utakmice pobjede poraza, moraju shvatiti da su svi zajedno. Znači, kao kolektivan sport je košarka, moraju svi zajedno sudjelovati i u pobjedi i u porazu. Nema ja. Tako se i ta dogodilo. Mi smo kao ekipa se skupili. Cijela ta godina je bila stvarno dobra. Živjeli smo svi skupa, i večerali smo svi skupa, družili se svi skupa van treninga i jednostavno se dogodila ta kemija u ekipi i to je eksplodiralo baš tad. Mm-hmm. I to je bilo stvarno super. Baš lijepo. Bilo je i slavlje koje je za pamćenje, doček u Zadru. Bilo je slavlje koje je za pamćenje. Mislim, bilo je, cijeli grad je bio tamo i jedna se dogodila još veća nevjerojatna stvar o kojoj ja ne volim baš puno pričati, jer to je moglo otići. I naopako, taj pehar od te Goodyear lige bio stakleni. I mi smo ga donijeli u grad, izašli za autobus i išli na trg. I tad mi se to učinilo kao dobra ideja. Neko je pitao, daj mi da se slikam s peharom. Ja sam taj pehar dao i on je napravio cijeli krug oko trga i vratio se u jednom komadu.
I to je dan danas mi nije jasno kako je. To je bilo nevjerojatno. Očito je svima bilo jako stalo da ostane čitav. Jako im je bilo stalo, ali eto, da to je isto jedna super anegdota da se to dogodilo. Otišao je skroz negdje i vratio se. Super, super. Kristalni pehar, eto. Sad sam ga ponovo držao nakon 20 godina. I sam sam sebe pitao, pa Bože, kako je ovo moguće da se taj preživio? Da, ne okrznut. Nije ništa, isko novi. Super. Neka poživi dalje, sad je vjerujem na sigurnom. Je, u vitrini je u košarkaškom klubu Zadar, kojima, evo, ovom prilikom stvarno čestitam na predivnoj utakmici. Jučer svi su bile super, utakmica pripremljena fenomenalno, bravo treneru. Ovo je bilo stvarno fantastično, pregazili su Cibonu gore, baš sam uvjereno, bilo je super. I stvarno navijam za njih za u finale i za u prvu utakmicu protiv Splita, kao i svi drugi naravno. Smiješi se još jedan pehar, nadamo se tome. Split je strašno, strašno dobar, povezan, strašno dobro igraju, ali mislim da se Zadar diže i kao i svi Zadre navijaču za njih. Biće jako teško i mislim da je ta prva utakmica će biti, neću reći ključna, ali jako, jako važna. Da odigraju dobro, ali sad su stvarno dobro, ne znam ste gledali utakmicu jučer. Bila je fenomena, stvarno su odigrali, sam uvjeren, neka tako nastavi, neće biti problema. Unatoč svim nekim nedaćama sa klubom i s time što košarka više i nije toliko odličan sport, toliko popularan, nismo mi kao nacija toliko uspješni, opet nekako se Zadar drži da čuva tu titulu grada košarke. Da, imate pravo, grad košarke Zadar, to je uvijek bio, uvijek će biti, međutim moramo biti svjesni svi da imamo najbolji centar vjerojatno na ovim prostorima Višnjik, u kojem se može trenirati šta god hoćeš. Znači ima 22-23 sporta trenutno u gradu, razno razna, gdje djeca mogu birati. Prije se moglo birati košarka, nogomet, to je to. Mm-hmm. Sada imaju toliko predivnih trenera, klubova, svega da se to sve nekako malo razdijelilo. Samim tim konkurencija je postala malo manja, rezultata za sad su takvi kakvi jesu. Ali i dalje svi žive za tu košarku i mislim da neće nikad košarka prestati biti broj jedan u gradu. Tako da ima ogromna količina djece koja trenira tu košarku, koja živi. Gledam im svaki dan na Višnjiku i stvarno, to je nevjerojatno. Ta djeca, to je top. Nema bolje, ne može bolje. Ima tu i onog dalmatinskog dišpeta, ja mislim, pa kad ništa ne valja, sad ćemo evo, baš sad biti najbolji. Tako je, juniori Zadra su sad u ulici 25 razlike. Ubilo ih tako da imamo budućnost, po meni, dobru. Ta cijela generacija juniora, čak i ovih kadeta naših, je sjajna, tako da se nadam i jedva čekam vidjeti ko će biti sljedeći, znači u seniorskoj košarci koji će nešto baš napraviti kao što su napravili Marko Popović, Banić i tako dalje. Koja nam je prva utakmica? Kad je otvorenje turnira? U 9 sati u petak ćemo otvoriti turnir. Nadam se da će Snježana Jurinić, naša pročelnica za sport, otvoriti turnir ili gradonačelnik Branko Dukić naš i da će sva djeca, to ako ikako možete dođite, pa da vidite 400 djece na jednom, znači u jednoj dvorani, broj 3 će biti otvorenje i ono od te nekakve vike, dreke, svega do tišine i dok svi jedva čekaju da to počne tako da bit će stvarno, samo opet kažem, sve tri dvorane se igra po cijeli dan i još jedanput ogromno hvala tim sucima našim svima koji inače im sude i prvu ligu i svašta, svi su se odazvali, tako da ono, odlično iskustvo. Od petka, od 9 do nedjelje do 4, 62 utakmice. Evo, za gledatelje poziv da dođu, da roditelji, došlo je 170 roditelja, mm-hmm. Dva hostela su puna. Znači, opet super i nekakva je reklama za Zadar i ti roditelji su svi zadovoljni, ta djeca, ako bude sreće, s vremenom baš i nemaju da se okupaju, opet super, jer oni dolaze baš u Zadar vidjeti Zadar, ne samo turnir, nego eto, oni se dolaze mm-hmm. kupati, tako da, nadam se da će biti sve u redu, bit će sigurno, ali eto, dođite pa vidite. Tako je. Hvala vam puno i sretno vam sa svime što radite. Hvala i vama. I pozdrav svim gledateljima i još jedan put neka Zadar osvoji naslov ove godine. Da, slažemo se. Mi ćemo na kratak predah pa se vidimo.